U malom pavijonu stanuje dama jedna, a njen gospodin živi do nje u sobi drugoj. Ona je nasmješena, vitka i vrlo čedna. Na glavi ima šešir, u haljini je dugoj. U šetnju oni tiho izlaze svakog dana. Gospodin i ta dama lijepa i nasmijana. Gospodin ima tamni kišobran, uvijek nosi kravatu, crni kaput i hlače uske, sive. Dama se ljubko smješka i drži cvijet u kosi. U paviljonu malom spokojno sami žive. U šetnju oni tiho izlaze svakim danom. Ta dama i taj vitki gospodin s kišobranom. Gospodin ide vani samo kad kiša lije. Kišobran drži mirno i lagano se šeta, a dama pojavi se samo kad sunce grije, vitka i nasmješena, rumena poput cvijeta. Čim pojavi se oblak, ona se s mjesta skrije, a pokaže se tiho gospodin kao prije. Pa zatim opet ona iziđe kad je vruće i lagano se šeta kroz mladu travu cvjetnu, gospodin tada stoji miran i sam kod kuće. Izlaze svakog dana, a nikad da se sretnu. Čim pojavi se oblak, ona se s mjesta skrije, a pokaže se tiho gospodin kao prije. Lagano tako redom gospodin, zatim dama, gospodin, zatim dama, izlaze tiho vani, on s tamnim kišobranom, a ona uvijek sama, a ne mogu se sresti. Polako teku dani u paviljonu malom, borave oni skriti, vezani neprimjetno jednom tankom